svakodnevna su granatiranja i pokušaji muslimanskih prodora i zauzimanja hrvatskih sela. Gornji Vakuf, odnosno Hrvatsko Uskoplje, kako se od nekada ovaj gradić zvao, još od prošle godine je poprište muslimansko-hrvatskih sukoba. Ovi sukobi između muslimanskih i hrvatskih postrojbi su i posebno pojačani posljednjih dana otkada je muslimanska vojska izvršila agresiju na Bugojnu. Kao što vidite, ovo su posljedice višemjesečnih muslimansko-hrvatskih sukoba. Dosta je kuća popaljeno, grad, rekao smo, podijeljen, ulice praktično puste. Iz sela gdje muslimani imaju većinu, protjerani su Hrvati poput Mare Ćurić iz Voljice. Muslimani u Vakufu ne štede ni crkvu, spomenik grada koji su neki dan gađali u sam toranj. Ovo je svakodnevica Gornjeg Vakufa. Crte razgraničenja su po sredini same glavne ulice. Očito je da su se muslimani, kažu ovdje, dugo pripremali za napad na Hrvate, a ne za borbu protiv srpske strane, pa zapovjednik HVO i kaže. Od gore onaj tip vidite ovdje imaju rove i bunkere napravljene. A kako se napravili te rove? To je još od prošle godine, oni su to polako sistematski radili, utvrđivali se i znali su zašto se spremaju. Sigurno. Na Mostarskoj bojišnici je danas mirno, ali i veoma napeto.